Franjevačka mladež u Bosni i Hercegovini broji oko 3000 članova, a u provinciji Bosne i Srebreno ih je oko 1700. U radu Skupštine sudjelovali su predstavnici 28 mjesnih bratstava. Sumirani su rezultati urađenog u prošle godini i napravljen plan aktivnosti za ovu. I stvarno se može vidjeti da su sva mjesna bratstva aktivna i da se stvarno trude i aktivno da sudjeluju u životu župne zajednice. Mogu stvarno reći da sam zadovoljan svojim mladima, jako ponosan na njih koji iako su mladi srednjoškolci većinom, neki su i studenti, a njih je malo manji broj, ozbiljno shvaćaju svoj rad u župi, u frami, u crkvi, pripremaju ozbiljno svoje izvješće, svjedoče da im je to dio njihovog života i način funkcioniranja, tako da mogu reći da imamo sve više odgovorne mlade koji žele biti aktivni i u crkvi i u društvu. I u 2015. nastavljaju sa svojim projektom Frama Angelus. Prošlogodišnji pobjednici su Frama Domaljevac, koji su napravili najkreativniju božićnu čestitku za prijatelje iz Frame Suhopolje kod Kupresa. Iako ih nema puno, kažu, zbog poplava koje su ih zadesile u svibnju prošle godine, radili su i na čišćenju te pomaganju siromašnima. Aktivni su i u drugim projektima. Nas ima 16 framaša, što je relativno mal broj, ali fin broj jer svi u svemu sudjelujemo. Ne odvajamo ni jednog framaša, nego svako svojim vrlinama i talentom doprinosi razvitku našeg bratstva. Budući da smo mi uskoro domaćini drugog Evropskog kongresa Frame na razini nacionalnoj, tj. Državnoj, zajedno kao Frama Bosne i Hercegovine koja se sastoji od dva bratstva, tj. Dvije provincije, Bosne i Srebrne i Hercegovačke, mi sada brojimo preko 3000 framaša i po broju smo u svijetu drugi po redu iza Italije. Budući da smo ove prošle godine imali i međunarodnu vizitaciju, dolazili su nam predstavnici iz Rima koji su analizirali naše djelovanje, oni su bili iznenađeni našim životom, djelovanjem, aktivnostima i rekli su da smo po tome sigurno među najjačima u svijetu i zbog toga su našu kandidaturu i odobrili, tako da će svi predstavnici Frame i Trećeg reda ovo ljeto doći u Bosnu i Hercegovinu na taj kongres koji ima geslo Živite dosljedno poziva kojim ste pozvani. Franjevački hod ove godine započeće 25. srpnja i to je župe Vitez, gdje je prije 20 godina i nastala prva Frama. Sportski susret Frame u rujnu u Skoplju, a domaćin nacionalnog projekta Frama Festa ove godine je Frama Hercegovačke provincije održat će se u listopadu u Mostaru.